Znači, da ovako kažem, znači, kod te grupe ljudi koji su skriveni s ovu stranu zastora, mi ih ne vidimo, to nisu ovi političari, koje mi vidimo kao službeni državnici. Ti službeni državnici se biraju na tim klubovima i tako dalje. Nijedan američki predsjednik, nijedan britanski premijer nije izabran, da nije prije toga odlučeno, recimo na Bilderbergu ili na nekoj sličnom forumu tih ljudi za zastora. Među u toj grupi su sva bogatstva ovoga svijeta. Sve banke. Gotovo sve banke su rukama njih. Mi nekad govorimo talijanske banke, njemačke, ne, glede vlasti, koje vlasti banaka. Znači, poznato još one slučaje, da sjećam za recimo Rothschildovi su najpoznatiji tim bankama, jer za vreme Napoleonovih ratova, kad su 4 braća Rothschild normalno bili po cijeloj Evropi, jedan je financirao Napoleona, jedan Rusa, jedan Veliku Britaniju, jedan Habsburger. Normalno, to je to, jer rat je najprofitalnije poduzeće za njih, znači svakog financirah i poslije toga svi su osiromašeni, znači ti se pojavljaš ko mirotvorac. Ovo je dobro, znači kod njega je sve bogatstvo, ne samo banke, farmaceutska industrija. To više nisu monopoli, to su oligopoli. Ovo što je malo spomenuto da svaki, ono što malo i humora daju u svojim knjigama, da svaki novi lijek se izmisli bolest. Sva ruda bogatstva, izvori pitke vode, cijeli ovaj ili ovo koje uredi, znači proizvodnja hrane, ovo najveće strateško je u njihovim rukama. Znači, to je vlasnik, mi ne znamo neka vlasnike. I posebice mediji. Mi nekad ne znamo pravi vlasnike medija, to ide preko posrednika, sad nekad pitamo kako one medije koji su kao tobože državni, kako oni mogu kontrolirati. Jasno, ako su vlasnici, mogu lako i mogu putem opet tih određenih društava na onoj nižoj razini, znači od tih rotarijanaca, Lions klubova i tako dalje, znači koji su umreženi u tome. A to su ti vojnici koji su praktički u svim državama vezani, koji ili su isto umočeni u tu masoneriju, ili su takvi srebrljubci, da jednostavno normalno novac je najvažnije profit, ili su konformisti, znači koji imaju neku, i su ucijenjeni, mnogo je takvi ucijenjeni koji moraju raditi i tako funkcionira svijet. Mi kad nekad govore kao ko je najmoćniji čovjek svijet, pa mislim Obama. To je smiješno. Njega je Henry Kissinger osmislio, on je tamo, njemu se pišu govori, njega među ovim podijeljenim krugovima zovu predsjednik Blesimetara. Jer svemu se napiše, mislim, to je ono javno poznato. On nije možda taj drugi ešalon te masonerije, znamo da je onaj Chicago boy prošao u školu, mislim, ali to nemamo vremena o tome dalje. Isto kako je neko spominje Angelu Merkel. Pa nju su isto izmislili kad su da kažem, Šredera, buntovnog, kad su ga maknuli, pa su izmislili od nikud, pa je došlo, mislim. O tom potom, mislim, tako svijet funkcionira. Sad, šta to znači za našu državu? Jer samo da spomenjem, znači, sve države svijeta zapamte su zadužene, gotovo sve, pa sve. Znači, nema ih, znači, novci su s one strane, potrebno, znači, tim ljudima koji su iza tog zastora. Najzaduženija zemlja na svijetu je Sjedinjene Američke Države. Najzaduženija zemlja u Evropi je Velika Britanija. Baš ove ključne države koje su na toj transverzali. Normalno, s one strane ljudi stoje koji upravljaju. Zašto je Hrvatska, evo, da ne budem predugo, mislim, kad počne neka priča, onda dugo pričam, recimo trn u oku, najcrnji čir te svjetske masonerije. A to su imali prigode vidjeti u Domovinskom ratu i to me je ponukalo kad sam vidio ko sve švrlja po našoj domovini, kakvi su to sve mirotvorci, i onda sam počeo stvarno istraživati i došao sam do takvih zaključaka i takvih dokumenta koji, ne da kažem rijetko, možda ne možete vidjeti čak i neke stvari ni pročitati, što stoji i ovim knjigama, mislim, ne da. Znači, zašto je Hrvatska taj?
A zašto je Srbija miljenik? To je se rekao, postoje se pitan, zašto? Ja kad raspravljam isto o ovim našim piscima, intelektualcima, novinarima, onda su ljudi pišu, stvarno odličnim pisaca novinara, koji pišu tako knjige o crvenoj Hrvatskoj, crvenom predsjedniku, djeci komunizma, ne znam, jugosferama, najdalje možda dođu do Prvog svjetskog rata, Versajskog ugovora i nekim Britancima koji su omiješali u Jugoslaviju. Dalje nema ništa, o ovome što malo pričam. Hrvatska je najcrniji čin, ima nekoliko razloga. Prvi razlog je stvarno čvrsta veza sa Svetom stolicom. U jednoj mojoj knjizi Kletva kralja Zvonimira, gdje sam pisao podrijetlo Hrvata, ne od ovoga od 7. stoljeća kad se praktički oni vratili na naše prostore, na ovom prostoru su živjeli ljudi i normalno prije Krista, nekoliko tisućljeća prije Krista, znači tu odakle mi posjećamo korijene, ne samo od onih što su, kako Toma Arhiđakon kaže, kad se vratili plemeniti Hrvati, vratili na svoje praprostore u zemlju Kureciju, uz ovi Hrvatsku Kureciju, znači neko je živio i ovdje. Znači Hrvati su praktički kršćanstvo primili još i apostolsko vreme. Poznato je, Sveti Toma pokruštavao Hrvate po Perziji, Mezopotamiji. Jednu stvar ću vam reći, Sveta tri kralja. Tko su oni bili? Oni su bili, govore stalno, bili su magi, kraljevi, mudraci. Tko su bili Sveta tri kralja? Govorim puno ovim mojim knjizama o jednoj vjeri zaratruštranizam ili mazaizam, koji je tako slično kršćanstvu, starozavjetnom kršćanstvu. Sveta tri mudraca su bili, jedan je bio kralj Kaldeje, jedan kralj Jemena, jedan Harvatije. Znači on je bio negdje 30. do 40. godine posle Krista kralj Harvatije. Onda je umro. I nađeni su početkom ovog stoljeća i njegov plaž, divizni plać, čuva se u katedrali u Kelnu. Mislim, mi od tamo imamo neki način od te države, a mi drugo imamo ime, koliko to vjerovali u tu povijest ili ne, ali sigurno da stoji. I zato to, znači, to povezanost Hrvata sa tim ranom kršćanstvom. Poznato je da je Sveti Pavao na one laži, da se ona brodolom, nije to bila Malta, to je došlo kasnije, to je bila hrvatski otok Mljet. Poznato je Sveti Jeronim, koji je rođen 3. stoljeće, najveći katolički mislitelj u gradu Stridom, navodno je to Banja Luka, ne zna se odgovoriti koji je to grad hrvatski. Znači, Hrvati su čvrsto stajali uz pape i papa Ivan IV. U 7. stoljeću zove Hrvate, kaže, Bog Hrvata će vas čuvati. Nakon njega papa Agaton sklapa ugovor sa Hrvatima, gdje govori da Sveti Petar je Hrvatskoj zaštiti i da će ih čuvati od svojeg zla, a da Hrvati zato moraju obećati da nikad neće provaliti u tuđu zemlju. I to je istina, da nisu nikad provalili u tuđu zemlju. Imamo malo oko toga i smrti kralja Zvonimira, povezano s time i tako dalje. Znači, čvrsto su bili vezani uz Vatikan. Koliko je hrvatskih tamo mislilaca u Vatikanu, teologa. Na kraju krajeva i za vreme dvopapinstva, imamo da su bili jedno vreme avinjonske pape, protopape, Pizanske pape, Hrvati su uvijek stali uz rimski papa. Evo, to je jedan od najvažnijih razloga. Drugi razlog, evo samo da sam skratim, drugi razlog je jedan geostrateški položaj Hrvatske, znači da je Hrvatska, znamo da je Hrvatska u jednom raskrižju ratova, pobuna, nemira se nalazi na jednoj vjetrometini tih sukoba, znači na tom isto križištu vjera, civilizacija. Svi su ti osvajači dolaze istoka i Hrvatsko možemo vidjeti kao jednu šitu kruha koja je nagrizana, ona sredina nagrizana stoljećima i na kraju smo ostali kao ona jedna kora, ali je najtvrđa na kojoj su i polomili zube ovi istočni naši Bizantinci u ovom Domovinskom ratu. Treći razlog je
veza Hrvata povezano sa Germanima, što Englezi nikako je ovo britansko masonstvo nije moglo podnijeti, jer oni su uvijek smatrali da je uvijek su se bojali te veze i prodora Germana na Jadran. I oni već u svojom 19. stoljeću govore taj put, praktički prema Starom istoku, koji prolazi preko Hrvatske, oni ga nazivaju britanska crta života, jer se cijelo vrijeme bore da Hrvatske nema kao država. I to znamo nakon Prvog svjetskog rata kako se granica radila, da sad ne idemo u širinu. I četvrti razlog što su u Hrvatskoj, baš je ovdje malo spominjena hrvatska inteligencija i tako dalje, što masonerija u Hrvatskoj uvijek bila jedna kozmopolitska. Poglavito kad su nestala onog jednog Draškovićevog masonstva iz 18. stoljeća, koje možemo reći je bilo hrvatsko masonstvo. Onda je bilo in biti mason, nosili su se manžete na rukavama, zlatni, ovi satovi s masonskim grbovima, žene su nosile na torbicama ili tako dalje. Ali kad nestalo to neko hrvatsko masonstvo, kad se hrvatske lođe, kad su priključene simboličkoj lođi Ugarske, praktički nestalo je hrvatstva u masoneriji. Jedan od najvećih masona u Hrvatskoj koji je unio nekoliko svjetla u nekoliko lođa, osnovu u Hrvatskoj, Mikelić, Alfred Mikelić, on sam izjavio da on je samo rođen u Hrvatskoj, da on nije Hrvat, da on po narodnosti mason. Evo, to su bili hrvatski masoni. Krajem tamo 19. stoljeća, početkom 20. tako su se odnosili. Dok u Srbiji su svi bili, imali su cilj, prvo su bili Srbi, prvo su bili hegemonisti, a tek onda poslije masoni. I zato su Srbi od srpskog ustanka bili karta za igru Velikoj Britaniji, znači njihovoj masoneriji, a znamo da sve vođe prvog srpskog ustanka su bili masoni. I praktički tu je Velika Britanija i romansko masonstvo sa Francuskom na čelu je guralo tu Srbiju da praktički da istorice. Tu su ti korijeni geneza ovih naših sadašnjeg ovog vremena, kad gledamo kako si uperen pogled u istok. To je sam komunizam napravio svoju jednu kulminaciju, međutim to traje do 200 godina napred. Tako da mogu reći da recimo Hrvatska prije Prvog svjetskog rata ona je imala mislećeg čovjeka, domoljubno mislećeg čovjeka, osim Starčevića, Josipa Franka i Matuša, kojeg je najviše volio Matuš, koji ne znam da li je bio više pjesnik, više književnik, više državnik, koje su pjesme, mislim, koje se ne može opisati. Za njega je Hrvatska i boginja i robinja, i mislim, i on je jedan od tih najviših ljudi koji I tako je Hrvatska dočekala i prvu Jugoslaviju, i drugu Jugoslaviju, i evo na kraju krajeva onaj uspjeh u Domovinskom ratu i sve ono lijepo što se događalo do 2000 godine, do oslobađanja, ovih godina je nestalo. Sad, nadamo se šta će sada biti, ali uglavnom hrvatsko domoljublje, nije samo domoljublje, vi ste branitelji, vi ste zato najzaslužniji, normalno na čelu s predsjednikom dr. Tuđmanom, nije domoljublje samo ovo što vi normalno što ponosno ćemo stajati uz hrvatski stijeg, što ćemo pjevati hrvatske pjesme, što ćemo veličati Hrvatsku, što ćemo braniti naše svetinje. Nek domoljublje je i koliko možemo ostati samostalni, gospodarstveno, medijski, duhovno. Koliko nećemo izgubiti to hrvatstvo. Ako to ne izgubimo i ako krene na bolje, onda Hrvatska će biti stvarno kao jedna mala laža na ovom uzburkanom moru, masoniziranom moru, koja sigurno može ići napred. Evo, hvala za ovoliko, možda sam bio malo dugačak, pa ako bude pitanja, hvala lijepo.